ogromna iskustva tu i ako nas itko zna predstaviti u najboljem svjetlu, to je Tihomir Ladišić. Kao što svi znate, odavne televizija prestala biti samo ono što vidite na televizijskim ekranima i upravo zato je jedna televizija tu prepoznala taj moment gdje se možemo proširiti na razno razne druge platforme, doseći novu publiku koja već više nije toliko na televizijskim ekranima nego na onim drugima koji gledamo vertikalno. Mi upravo imamo te najbolje ljude, ljude koji su spremni riskirati, ljude koji su se spremni odvažiti u novim formatima, na novim platformama i mislim da nas dvoje smo rekli više manje sve najbolje da se kolege same predstave u najboljem svjetlu. Doćemo do ovih digitalnih novih platformi na kojima će N1 televizija pokušati ostvariti svoju novu publiku, ali prvo da predstavimo naš najvažniji projekt, to je izlazak N1 televizije u prime time termin, znači od 20 sati do 22 sata nakon 7 godina emitiranja. Počinjemo sa pravim popunjavanjem prime time termina. Kolege Zavada koji je urednik emisije N1 Newsnight i kolegica Ivana Tomić, suurednica koja će biti jedna od nosećih vodećih lica ove emisije, će vam dati malo više. Eto, pravi spoj iskustva koje nam je donio Antonio, vrijednog rada, i Ivane koja nam se nedavno priključila kao veliko pojačanje i njena prednice. Pozdrav svima, hvala što ste došli. Ovo je naš novi studio, večernji studio. Ovaj stol vjerojatno prepoznajete, teme će neke od njih na njemu biti iste, ali puno toga će biti drugačije. Čuli ste, već krećemo od 8 sati svake večeri. S onim što se događa svake večeri, vijesti se zapravo mijenjaju, taj neki intenzitet njih koji stiže iz dana u dan postajao je sve veći, posebno u proteklih mjesec dana. Vidjeli smo, gledali smo svi što se događa u Ukrajini, nekad je dan potpuno drugačije izgledao ujutro, poslije podne, a kamoli navečer nakon 8 sati vidjeli smo što se može dogoditi u večernjim satima u kratko vrijeme. Jedan dron može pasti na krivo mjestu koje potpuno promijeniti percepciju svega što vijesti prate. Ono što bi mi htjeli u tim večernjim satima je biti prisutni u živo, da gledateljima kažemo da dan nije gotov, da se vratimo na neke ključne teme i priče koje su obilježile dan, ali da im damo uvidu sve ono što se trenutno događa. Naša ideja je da ulazimo u živo u sve izjave svjetskih lidera koje se događaju na europskom kontinentu, u Sjevernoj Americi, u Australiji, imamo danas pristup svim agencijama, sve to možemo pratiti u živo i sve to možemo pratiti zajedno s našim gledateljima. Stvarno je, snalazimo najmanje predstavljanja, dakle ove nedjelje izbori u Srbiji i u Mađarskoj, dakle 3. travnja, bit ćemo na terenu, imat ćemo analitičare u studiju, pratit ćemo doslovno iz minute u minutu, a onda nakon toga 24. travnja drugi krug francuskih izbora i zaključenje dakle njihovih predsjedničkih izbora, a jednako tako izbori u Sloveniji. Naravno uvijek su tu stručnjaci u studiju koji se stavljaju u kontekst, ali naši ljudi su na terenu, u Beogradu ćemo se osloniti prije svega na naše kolege sa N1 Srbija, a u Budimpešti ide Katarina, koji prati dramu u Parizu. Da. Dobrodošli, pozdrav svima. Dakle, pratimo drugi krug predsjedničkih izbora u Francuskoj, 1. 10. 24. travnja i drugi krug, kad prođu svi ovi izbori u susjednim zemljama, onda dolaze ti najvažniji izbori u Europi ove godine. Inače su važni jer je naravno Francuska velika i važna zemlja Europske unije, ovog puta pogotovo jer se nakon odlaska Angele Merkel zapravo traži potvrda novog vođe Europe, Emmanuela Macrona. On je izrazio želju da to bude. Da ćete me ostaviti ovako samo, ja sam mislila da ćemo biti tu malo svi. Prvo, hvala svima što ste došli. Hvala Neri Valentić na povjerenju, jer nas dvije smo ovdje na neki način pionirke, iako nas gledamo s godine staža, ali smo ovdje od početka N1 televizije i sve ove promjene koje su normalne u mediju kao što je televizija, smo na neki način svaka sa svoje pozicije ispraćale sve ove godine. I sad smo nekako došli do zaključka da je nakon 2 godine pandemije, onoga što je pokazala pandemija, to je da je to digitalno isto toliko relevantno što smo znali od prije, ja to znam i to je bio čak jedan od razloga mog davnošnjeg odlaska s HRT-a jer se ta digitalna transformacija nije brzo događala. Došli smo do zaključka da je u stvari taj jedan novi moment koji je bitan i čini mi se da smo pioniri televizijski koji kreću u svoj podcast format.